Nakon što je prema izjavi šefa odjeljenja za obrazovanje u bačanskoj vladi, Nike Stoparića, problem nedostatka nastavnih kadrova na početku ove školske godine uspješno premošćen, na samom izmaku 2015. godine stekli su se uslovi za raspisivanje dva javna konkursa kako bi se stanje u tom pogledu u što većoj mjeri trajno normalizovalo. Na ovom konkursu znači je u pitanju prije svega predmetna nastava i to znači nastava srpski jezik, hrvatski, bosanski, njemački, engleski, matematika, fizika, biologija, hemija, znači zaista ima dosta upražnjenih pozicija. Zatim imamo više pozicija za spoljne saradnike, saradnike u nastavi, zatim za psihologe i za pedagoge. Oba ova konkursa zajedno obuhvataju više od 130 pozicija, a Stoparić objašnjava da se posao realizuje po dijelovima prema prioritetima, tako su trenutno u toku procedure za popunjavanje pozicija za hrvatski jezik. Pošto nastava je značajno otežana, izvođenje nastave, znači kada je u pitanju hrvatski jezik, imali smo, nažalost, i situaciju da je u decembru mjesecu prošle godine jedan nastavnik hrvatskog jezika, Dogančić, iznenada zaista preminuo. Tako da smo morali, znači, obavljati praktično ove intervjue po, i tako ćemo raditi, znači, u budućem, po prioritetu, znači, tamo gdje je zaista nastava najugroženija, kako bismo što prije uveli te nastavnike u nastavni proces. Da bi nastava bila što sistematičnije i kvalitetnije pokrivena, na posljednjoj vanrednoj sjednici vlade donesena je i odluka o prijemu 20 izvršilaca po ugovoru o djelu. Kako bi znači đaci u osnovnim i srednjim školama imali zastupljenu nastavu. I kako se ne bi desila situacija recimo da moraju usled nepokrivenosti nastave eventualno da polažu na kraju godine. Stoparić kaže da je cilj da se u zakonskom roku od 60 dana obavi najveći dio posla i dodaje da je aktivnost na realizaciji nastave u prvom polugodištu uspješno iznesena. Pa ja zaista moram da kažem da smo mi uspjeli, odnosno da je prije svega menadžment svih osnovnih i srednjih škola uložio maksimalan napor kako bi postojeći kadar pokrio nedostajuće, znači predmetne, odnosno naročito izraženo kada je u pitanju razredna nastava i još uvijek znači veliki broj ljudi radi, ima određen broj prekovremenih sati kako bi tu nastavu pokrio. Stoparić kaže da je konkurs koji je raspisan prije ovoga u velikoj mjeri uspješno realizovan i da je značajan broj novoprimljenih kadrova već počeo sa radom. Šef odjeljenja za obrazovanje u bačanskoj vladi dodaje da odjeljenje na čijem je čelu nema zvaničnih saznanja da će neki konkurs biti poništen. On je potvrdio da će u jednom broju slučajeva odlukom apelacione komisije biti ponovljeni intervjui kao dio procedura koje se primjenjuju prilikom realizacije konkursa.